Nastavno na vaše pitanje, prije nekih pola sata smo završili sa radnim sastankom, dakle to nije bila službena sjednica antikorupcijskog, odnosno nacionalnog vijeća za praćenje programa borbe protiv korupcije, već radni sastanak. Okupilo se nas svega zapravo petero, bili su prisutni svi članovi HDZ-a. Na tom sastanku smo na tragu onog zaključka da će se provesti javno saslušanje, razgovarali o nekom hodogramu, odnosno predsjednik Grmoja je predložio hodogram i aktivnosti koje slijede. Ono što ja mogu ovdje reći, što sam i ponovio na samom radnom sastanku kao potpredsjednik vijeća, a s time se složio i član saborski zastupnik Jenkač, dakle, u ovom trenutku takav zaključak koji smo mi prošli put donijeli je protivan prije svega odluci o osnivanju nacionalnog vijeća, dakle, vi u odredbi članka 2 odluke koje je donio ovaj Hrvatski sabor 2006. godine, mijenjan je 2009. ali ne u tom dijelu, samo je dopunjen, ne proizlazi ovlast da bi nacionalno vijeće provodilo bilo kakvo javno saslušanje. Što se tiče odredbe članka 15, na koju se, ako se ne varam, pozvala kolegica Orešković i prošli put na odboru i tijekom današnjeg dana, dakle poslovnika, članak 15 poslovnika rada nacionalnog vijeća, tamo se govori da se mogu saslušati stručne osobe koje mogu dati neko stručno mišljenje. Prema tome, ja ne vidim da taj članak, odnosno ta odredba, daje ovlast isto tako nacionalnom vijeću da zapravo na neki način javno saslušava osobe koje ne bi mogle nužno biti podvučene, odnosno ići pod stručne osobe da davanje nekog stručnog mišljenja. Treća stvar, kolega Grmoja je danas naveo da postoje određene osobe, odnosno zviždači, čija imena ne može u ovom trenutku reći, na što sam ja jasno ukazao da smo mi nedavno u Hrvatskom saboru, dakle i temeljem strategije za sprječavanje korupcije za razdoblje 2021-2030. donijeli između ostalog i zakon o zaštiti prijavitelja nepravilnosti, kolokvijalno zakon o zaštiti zviždača, u kojem je sada vrlo jasno propisan postupak, odnosno nekoliko postupaka, kako osobe koje imaju određene informacije, odnosno zviždači, i kome i kako se mogu obratiti, to vrlo detaljno. Prema tome, ako takve osobe postoje, onda mislim da u Republici Hrvatskoj je uređenoj državi, dakle koje postoji vrlo jasan i dobar zakon, odnosno zakonodavni okvir upravo za njihovu zaštitu, treba ići tim putem. I četvrta stvar, u poslovniku o radu Hrvatskog sabora doista postoji odredba jedna koja govori o javnom saslušanju. Međutim, ona isto tako govori da se to može provesti pred matičnim tijelom. Ja ću podsjetiti da sukladno poslovniku nacionalno vijeće, dakle koje je osnovno temeljem odluke Hrvatskog sabora, ne potpada u taksativno 29 nabrojenih radnih tijela Hrvatskog sabora, prema tome ni ta odredba se ne može podvesti pod to. Ja bih rekao i peta stvar, ako dopuštate, dakle postoji zakon o istražnim povjerenstvima koji vrlo jasno kaže da u pitanjima u kojima se vodi sudski postupak se ne može osnivati istražno povjerenstvo. Prema tome, na ovaj način kolega Grmoja, koji, ja to moram reći, ili ne zna ili zna, ali koristi ovu poziciju na kojoj je, zapravo pokušava zaobići i zakon o istražnim povjerenstvima i na ovaj način zapravo preuzima određenu funkciju, ulogu koju ne bi smio imati i stvara od ovog jednog tijela koje ima za zadaću da prati provedbu programa strategije, dakle za boru protiv korupcije i da prati provedbu akcijskih planova, zapravo se preuzima i pravi od ovog tijela jedno paraparlamentarno tijelo, odnosno neko tijelo koje zapravo preuzima ovlasti koje su iznad i ovlasti koje imaju samostalne neovisne institucije u Republici Hrvatskoj, a u ovom konkretnom postupku i znate i sami da je pokrenut sudski postupak, pravosudna tijela su samostalna i neovisna, provode istragu, vjerojatno će biti i sudski epilog. Prema tome, ne može jedna osoba, konkretno kolega Grmoja, si ovdje uzeti ovlasti koje jednostavno ne može crpiti odakle, jel? A za to ima potporu određenih oporbenih kolegica, ali upravo iz tog razloga i danas sam najavio da ću uputiti kao potpredsjednika, mislim da mi je to i dužnost kao i legalistu i kao saborskom zastupniku, nadležnom odboru za Ustav, Poslovnik i politički sustav upit, odnosno zahtjev za davanje mišljenja, da li je takav zaključak koji smo mi donijeli upravo u skladu sa odlukom o osnivanju i sa zakonodavnim okvirom Republike Hrvatske. Dobro, ako sam dobro shvatila, dakle vi niste da istinu povjerenstvo. Ja govorim... Se bavilo pitanjem, sad ćemo vidjeti kako će oporba to se očiti, hoće li se tu poskliznuti na upravo ono čemu ste vi govorili, jer to ne može biti predmet istražnog povjerenstva, nešto što je u sudskom postupku. Korištenja energetskih resursa, sve ono što su sada problemi kojima se svi bavimo, zašto se o tome ne raspravljamo? Ja govorim u kontekstu dakle nacionalnog vijeća i ono što je prošlo po donijet zaključak. Dakle, nije bilo riječi o tome.